nećemo dužiti previše. Evo, ja vas sve pozdravljam. Nalazite se ovdje u trgovačkom društvu Nirvezal, čiji je većinski vlasnik grad Đakovo. I evo, nakon provedenog projekta koji je bio vezan za obiteljske kuće, u čijem je projektu gotovo 3,5 miliona kuna, nakon provedenog natječaja vezano za obnovu obiteljskih kuća. Ovo je drugi projekt, dakle, koji grad i njegovo trgovačko društvo provodi. Radi se dakle, i obnovi zgrada kolektivnog stanovanja. U ovom trenutku je u ovom prvoj fazi 29 zgrada kolektivnog stanovanja. Ja se nadam da će evo kroz ovaj projekt energetske obnove i obiteljskih kuća, ali isto tako i zgrada za kolektivno stanovanje, na ovaj način biti pokrenuto i građevinske tvrtke, ne samo sa područja grada Đakova, ja smatram posebno evo, sa područja grada Đakova, nego i građevinske tvrtke evo, diljem Slavonije i Baranje, na taj način i dodatno doprinijeti i povećanju prihoda u gradskom proračunu, ali i kvaliteti življenja i ljepoti Đakova, koji je evo, ove godine dobio i brončani cvijet Europe. Evo, hvala, zahvaljujem gradonačelniku, koji je inače i predsjednik skupštine trgovačkog društva ovaj Univerzal. Ono što je pred nama danas, a to je potpisivanje ugovora o izradi energetskih pregleda i izdavanju energetskog certifikata za 29 stambenih zgrada, pri čemu 40% sredstava sufinancira Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a 60% plaćaju korisnici stambenih zgrada. Zašto je to važno? Zato što danas ne možete izvršiti kupoprodaju stana, niti možete dobiti povoljan bankarski kredit, niti možete izvršiti bilo kakvo uređenje stana ako nemate energetski certifikat. Do sad se cijena certifikata na tržištu kretala između 1000, 2 ili 3000 kuna. Ovom mjerom će se omogućiti stanodavcima da kroz jedan povoljan model iskoriste mogućnost dobivanja energetskog certifikata. Zajedničkom u kolektivnom stanovanju izrada energetskog certifikata je znatno jeftinija. Znači, ukoliko zgrada ima 50 stanova, a cijena energetskog certifikata se kreće za cijelu zgradu oko 5000 kuna, 40% plaća fond, što znači negdje oko 2000 kuna, a 60% plaćaju vlasnici stanova. Što će značiti da ako tih 3000 kuna koliko vlasnici stanova trebaju platiti kroz sredstva zajedničke pričuve izradu certifikata, da će oni platiti svega 60 kuna po stanu, nešto što bi na tržištu platili 1000 ili 2000 kuna. To je samo prva faza i prva mjera koju je Univerzal kao upravitelj stambenih zgrada poduzeo za zgrade kojima upravlja. Druga faza je izrada projektne dokumentacije gdje Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sufinancira do 35.000 kuna izradu projektne dokumentacije za stambene zgrade, za uređenje fasada, za izmjenu stolarije, izmjenu krova, odnosno ugradnju lifta. Nakon što se izradi takva projektna dokumentacija koja će, kažem, u cijelosti faktički financirati Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, već na proljeće kreće ono o čemu je gradonačelnik govorio, a to je ona treća faza, a odnosi se na provođenje građevinskih radova. U toj trećoj fazi fond će sufinancirati obnovu stolarije, obnovu fasada, obnovu krovišta, odnosno gradnju lifta sa 60%. Ostali 40% će nositi korisnici stambenih zgrada kroz pričuvu. Dakako i da je tu dogovoren jedan kvalitetan model, jer taj dio koji trebaju korisnici sufinancirati će biti sufinanciran i iz županijskog, a i iz gradskog proračuna kroz sufinanciranje kamata za izgradnju.
Obavljeni su razgovori i sa poslovnim bankama i poslovne banke su uistinu također ponudile za onaj dio koji trebaju sufinancirati stanari preko sredstva zajedničke pričuve povoljne uvjete i preko EIB-a i EBRD-a su ponuđeni povoljni kreditni uvjeti na rok od 10 godina, s time da se kamatna smanjuje za 0,5% za svako podizanje energetskog razreda, a da ukoliko ta toplinska učinkovitost bude veća od 30%, tada će preko EIB-a i EBRD-a glavnica biti vraćena za 10%. Znači, oni će vratiti 10% glavnice ukoliko ta učinkovitost bude veća za 10%, što će značiti da korisnici stambenih zgrada uopće neće platiti kamatu na uređenje. Onaj efekt koji će se dogoditi sigurno u gradu, uz onu novu vizuru grada, uz onaj ljepši, uz ljepše Đakovo, a to je da ćemo potaknuti obrtnike, da ćemo potaknuti sve one koji se bave proizvodnjom stolarije, uređenjem krovišta, uređenjem fasada, prodajom građevinskog materijala i da će grad Đakovo uistinu dobiti jednu novu, ljepšu i ugodniju klimu za stanovanje. Dakako da je pred nama puno posla i da Univerzal sada upravlja sa 60 stambenih zgrada, ukupne površine preko 57.000 kvadrata, ukupno 1020 stanova i 73 poslovna prostora. Ovaj projekt obuhvaća prvih 29 zgrada, no mi smo se već prijavili i nominirali za još 18 zgrada da nastavimo sa tim projektom i evo, nadam se da će to uspješno biti realizirano, kao i za ovih 29 zgrada. Ujedno pozivamo i sve ostale zgrade kojima Univerzal nije upravitelj ili je upravitelj, a još se nisu odlučili na ovaj model, da se uključe, da iskoriste ova poticajna sredstva i da kroz taj oblik da povećaju svoj ugodniji ambijent za život, ali i da si smanje režijske troškove u svojim stambenim objektima. Pa mislim, ima malo za reći se nakon Gorana, znači najbolje objasnio. Samo želimo reći da ćemo raditi na svim kvalitetnim projektima u gradu i da je ovo samo prvi u nizu kvalitetnih projekata s kojima želimo izaći u susret građanima. Sad u ovom slučaju to se znači odnosi na stambene pričuve i to bi bilo to. Za svaki sljedeći projekat svi ćete biti obaviješteni i sve što će se odrađivati. Ja kao direktor Đakovo projekta zahvaljujem na ovakvoj suradnji i želio bih reći da mi kao tvrtka ćemo odraditi naše ugovorene obaveze kako je i ugovorom predviđeno, odnosno da će se izvršiti i pregledi i certificiranje u ugovorenom roku, a time će se omogućiti i Univerzalu povrat tih 40% kako je Goran rekao, znači 100% sredstava, a građanima će se omogućiti znači da na jeftiniji način dođu do certificiranja svojih stanova, a time i mogućnost onog što kod prodaje, kod bilo kakve njihove vrijednosti će se povećati vrijednost. Evo, ja bih toliko.